Jedan je od rijetkih koji je postao poznat zbog vlastitog znanja i boljeg obrazovanja. Revolucionar koji je digao i struku i javnost na noge, a onda ga je politika spriječila. Boris Jokić. Bog, Boris. Bog. Kako je bilo u Austriji? Super. Pa ti si stalno na putovanju nekom, jel? Pa da, tako to je dio života. Da, voliš putovati? Volim jako putovati i što više ne mogu zamisliti svoj život bez putovanja. Putovao si kao student Interrailom. Što je bilo najluđe na tom putovanju, a što je bilo najbolje, recimo? Recimo, opljačkan sam. I to u sred bijelog dana u Berlinu, u jednom parku, nožem. Osim toga, bio sam u različitim situacijama. Spavao u bordelima, u Nici recimo, u Ateni, blizu trga Omonija, živio 2-3 dana u jednom hostelu gdje su narkomani uzimali drogu, heroin i pored mene. Inače si jako puno putovao i zbog vlastitog obrazovanja. Završio si klasičnu školu u Zagrebu, a onda si otišao u Ameriku i tamo maturirao. Tek tamo zapravo vidite na kojim osnovama je sazdano to društvo. Ono uključuje i puno ignorantnosti, ono uključuje i puno banalnosti, ali vjerujte mi, ono uključuje i možda i najveći stupanj slobode, demokracije, intelekta, ako hoćete, umjetničke slobode, što ako isto tako može se vidjeti i kroz zapravo umjetnosti i suvremenu umjetnosti, što Amerika tu čini. Što ti je donio Cambridge? Kako je bilo živjeti tamo? Je li bilo preskupo? Jesi li mogao izlaziti? Je li to bio studentski život ipak u besparici? Gledajte, to je izolirano od bilo kakvog vanjskog svijeta. Tu nemate ulaze bilo kakvih problema ili gotovo nikakvih problema koji se događaju i izvan u Engleskoj ili ne znam gdje. Ta intelektualna sapunica zapravo je potencijalno dobra za mlade ljude, ali s druge strane je i opasna. Za razliku od toga da ste intelektualno zaštićeni, život tamo je vrlo skroman. Mnogi ljudi također ne znaju jer nisu imali prilike to iskusiti. Znate, nema tamo nikakvog luksuza. Kao student živite vrlo skromno, cijene su vrlo visoke. Međutim, ta činjenica da živite jedan vrlo zdrav život, a taj život se sastoji najčešće od toga da učite, da onda učite, da se bavite fizičkom aktivnošću, to je također tamo važno. Ja sam to isto tako radio i uspio i u tome. I da onda kasnije opet navečer intelektualno razgovarati o različitim stvarima, to je jedan vrlo zdrav, privilegiran život. Tamo si upoznao svoju suprugu, ona je Kanađanka i tamo ste osnovali obitelj. Da, dobili smo studentsko dijete i to je bilo jedan od najljepših događaja u mom životu. Ali ipak ste se oboje odlučili vratiti u Hrvatsku. Pa zato što je Hrvatska zemlja koja je meni, zato što je moja, najljepša i najdraža i zato što je to društvo i zemlja u kojoj se itekako može živjeti i može živjeti dobro. To je i zemlja i društvo za koju se vrijedi boriti. Sad, Claire, ona nakon 10 godina života ovdje, mislim da bi o Hrvatskoj zapravo govorila lijepo, da bi govorila dobro, ali bi itekako živcirale neke stvari koje živciraju i tebe i mene. Na primjer, kada vidi da postoji klijentelizam, kada vidi da postoji nečestitost u akademskoj zajednici, kada vidi da postoji sitna politika koja nas na neki način okružuje, kada vidi da ne postoji ideja općeg dobra, da se ljudi vode, naročito oni koji vode Hrvatsku, sitnim stvarima, a ne idejom da ovom društvu bude dugoročno bolje. Jesi li ikad razmišljao o tome da odeš iz Hrvatske sa obitelji? Pa ja se u našoj obitelji i dalje stojim čvrsto na braniku Hrvatske opstojnosti, državnosti i suvereniteta. Borim se svakog dana za vrijeme večere za obiteljskim stolom za to da je Hrvatska najljepša zemlja u kojoj se može živjeti. Treba se boriti upravo dodirom, korakom. Treba se boriti time da razgovaraš otvoreno, da prihvatiš nekoga, da pomogneš nekome. Znate, sve to čini jedno društvo. Nisu društvo samo pamfleti, niti je društvo, znate, nekakva krilatica na propagandnom panovu. Nema zemlje na ovom svijetu u kojoj su ljudi izašli za neku reformu na ulicu. Nema zemlje u kojoj su izašli za obrazovanje i za reformu. Nema vam to niti u Americi, niti u Velikoj Britaniji, nema to niti u Norveškoj. To ima samo u Hrvatskoj. Jer Hrvatska je zemlja koja je pokazala da se zapravo brine za budućnost. Druga je stvar da li se taj potencijal može negdje i kako iskoristiti, ali vjerujem da to ostaje. Da ostaje neka ideja ulaganja u obrazovanje, da ostaje neka ideja pozitivnog, da ostaje neka ideja nade u neku bolju Hrvatsku. Život s koferom je često lijep, a ponekad izazovan i težak.
Nema puno ljepših stvari od putovanja, upoznavanja drugih kultura i ljudi i pokazivanja onoga što Hrvatska ima za pokazati. A za mlade ljudi danas u Hrvatskoj, koji to putovanje zamišljaju samo u jednom pravcu, imam jednu poruku. Odite, upoznajte druge i drugačije, pokažite što mi imamo i vratite se ovdje, čovječe, odložite taj kofer, izborite se za neku bolju Hrvatsku.